kontinuirano od 2020. godine u suradnji sa inozemnim partnerom, njemačkom zakladom konceptualnog umjetnika Günthera Demniga, postavlja Stolpersteine, kamene spoticanja u širem gradskom području grada Zagreba. Kameni spoticanja komemoriraju pojedinačne žrtve holokausta i ustaškog režima NDH. Grad Zagreb ovim se projektom visoko pozicionira i priključuje ostalim metropolama i 2000 gradova i mjesta diljem Europe u čije nogostupe do sada ugrađeno preko 90.000 Stolpersteina. Kamena spoticanja osobi čiji život i rad nedovoljno istražen i valoriziran. Svetozar Milinov je jednom ispričao kako je kao siromašan dečko iz tadašnjeg velikog Meškereča došao u Zagreb gdje ga je primio trgovac, Žido, imenom Klein, koji mu je pomogao da stane na noge u novoj sredini. To je ispričao kako bi pokazao da nije zaboravio da je bio siromašan, tko mu je pomogao, ali da će njegova životna filozofija biti pomaganje drugima bez obzira na vjeru i nacionalnost. Da učini sve, ali zaista sve, da u svijest naših ljudi uđe istina o zlu koje se dogodilo od 1941. do 1945. i da učini sve da se nikada nešto slično ne ponovi. Moram reći da, naravno, imamo različita mišljenja u mnogim političkim stvarima. Razlikujemo se u ovom ili onom elementu politike. Imamo vrijednosti neke malo ljevije, neke malo desnije, ovakve ili onakve, ali jedno nam svima u politici mora biti zajedničko. Mora nam biti zajednička osuda zločinačkog ustaškog režima i mora nam svima biti zajednička poruka da se nikada više zlo ne ponovi. I šutjeli onome što se dogodilo i što se događa. Stvari se mijenjaju, ova gradska uprava i gradonačelnik odlučni su u tome da čuvamo sjećanje na one koji su stradali od ustaškog režima, na one koji su stradali zbog fašizma.